second, but it's very delicate information. It's a U.S. sister visiting Israel, and it's of course a sign of our friendship and our cooperation. We appreciate our relations, and of course, maybe the most important thing, congratulations with your really victory, huge victory in the last football game. We wish you all the best and to go to the final in the Mundial. And we will have now, I think, very important talks. We will continue to discuss all our cooperations, and I hope that we will move forward with all our plans and with all our cooperations. Thank you. Good morning everybody. Ja se još jednom zahvaljujem ministru Liebermanu na ovom sastanku. Cilj ovog sastanka je jačanje strateškog partnerstva između države Izrael i države Hrvatske. Kao što znate, prije dvije godine, kad je državi Izrael bilo potrebno, mi smo uputili našu protupožarnu eskadrilu i od tog vremena ovo je već četvrti sastanak između mene i ministra. Strateško partnerstvo, dugoročna politička gospodarska suradnja otvorit će prostor za nove investicije s utjecajem na razvoj hrvatske obrambene industrije i gospodarstva u cjelini. Razgovarat ćemo o unapređenju vojno-vojne suradnje, posebno suradnje naših kopnenih snaga, zatim specijalnih snaga, po prvi put i suradnje u području mornarice, zatim zajedničko školovanje i jasno suradnje u području sajbera. Trebaju nam ta izraelska iskustva u području sajbera. Imat ću sastanak i sa predsjednikom Izraela kao pripremu. Kao što znate, ovaj mjesec po prvi put predsjednik Izraela dolazi u Hrvatsku i vrlo je važno da ta naša suradnja i prijateljstvo je počiva na upravo suradnji u različitim područjima. I ono što očekujem je dolazak po drugi put ministra Liebermana u Hrvatsku na jesen. Jasno da ćemo razgovarati i o našem višenamjenskom borbenom avionu. Kao što znate, mi smo se odlučili za avion države Izrael. Nama ta sposobnost je strateški važna, to će biti ogroman tehnološki iskorak za hrvatsku vojsku, za hrvatsko ratno zrakoplovstvo. Dobili smo priliku surađivati i učiti od najboljih, a to zasigurno je izraelsko ratno zrakoplovstvo. I kažem još jednom, taj avion je zauvijek u funkciji mira i sigurnosti na prostoru Republike Hrvatske.